Hvala vam što ste se okupili u ovoliko velikom broju, da svi skupa slavimo i štitimo ono najvrijednije u svakome od nas, a to je zasigurno. Jedan skačem, daj da smije se i plaće. Kada je američki vrhovni sud napokon ukinuo nepravdu staru 49 godina. Kada je ukinuo slučaj kojim je legaliziran pobačaj u cijelom SAD-u. Uvijek odaberite život. Uvijek se borite za život. Pobačaj predstavlja prekid života konkretne osobe. Bio bi svijet da nije bilo nas. Kakav bio bi svijet da nema mene. Danas studiram bioetiku u Rimu. I upravo osjećam da ta moja situacija gdje sam ja trebao biti abortiran je upravo motor pokretač da se borim. Daj da smije se i plaće, neka vidi si, ovaj život vidi živjeti. Priziv savjesti je jedan hrabar i odvažan čin. I ovim putem želim odati čast svim liječnicima, svim medicinskim sestrama i farmaceutima koji su odlučni u zaštiti života od začeća do prirodne smrti. Hvala.